Dobošnicu Donju posjetio je načelnik općine Lukavac koji je sa predstavnicima vijeća ove mjesne zajednice kao i sa mještanima održao radni sastanak. Isti su načelnika upoznali sa problemima sa kojima se svakodnevno susreću. Razgovarano je o mnogim otvorenim pitanjima, a u prvi plan i ovoga puta istakla se problematika infrastrukturne prirode. Zikrija Nurković, predsjednik vijeća mjesne zajednice Dobošnica Donja, prisutno je upoznao sa planom prioritetnih investicija za ovu godinu. Smo kandlo nekih šest tački koje očekujemo da se u ovoj godini realizuju. Prioritet je ulična rasvjeta. Mi smatramo da svi građani na području naše mjesne zajednice imaju pravo da imaju uličnu rasvjetu. Nama je potrebno nekih 6 km da bi se prilike čitava mjesta zajednica pokrila sa uličnom rasvjetom. Naravno, mi ne očekujemo u ovoj godini da se to sve realizuje, mislim, trebamo objektivno pričati, ali bar pola toga kad bi se u ovoj godini realizovao, mi bi bili zadovoljni. Sljedeći prioritet bio je izgradnja tribina na području nogometnog kluba Željeza Dobošnica. Tu inicijativu su podnijela naša dijaspora koja je spremna da uloži velika sredstva u izgradnju tribina sa nekih 500 mjesta kapaciteta. Naravno, još na Lukavaca i mi kao mjesna zajednica trebamo i u obavezi smo da uzmemo učešća u tome. Mislim da u ovoj godini nećemo uspjeti realizovati do kraja ovu inicijativu, tako da ćemo ovo najvjerojatnije prebaciti za narednu godinu. Sljedeći prioritet je bio uređenje Kruševačke rijeke, jer smo mi tražili da se Kruševačka rijeka koja protiče kroz našu mjesnu zajednicu konačno uredi kako ne bi plavila stambene objekte. Na svu sreću, prije nekih 4-5 dana pokrenute su aktivnosti na čišćenju korita Šikuljačke rijeke. Humanitarna organizacija World Vision je angažovala firmu, ja mislim da se zove Geoput iz Maglaja, koja trenutno radi i čisti riječno korito na području naše mjesne zajednice. To je prva faza, a nadamo se da će uskoro slijediti i druga faza koja znači betoniranje riječnog korita, izgradnju betonske armirane konstrukcije, tako da bi Kruševačka rijeka bi sigurno više ne bi bila opasnost za ove stambene objekte. Oko uređenja riječnog korita rijeke Spreči, isto tako dugo smo pričali, svaki otprilike 4 godine rijeka Spreča poplavi nekih 70 stambenih objekata i mislimo da je krajnje vrijeme da se to i uredi. Naravno, to nije u ingerenciji opštine Lukavac, to je zato zadužen sliv rijeke Save, međutim opština Lukavac mora preko svojih službi tražiti da se urgentno uredi riječno korito i rijeke Spreče na ovom našem području. Pa evo, jedna od većih mjesnih zajednica na području naše općine, jedan vrlo važan prostor, dakle prostor kroz koji prolaze i putevi za neke još druge mjesne zajednice. Dakle, ja sam i pored ranijih boravaka po različitim osnovama više navrata u ovoj mjesnoj zajednici prvi put u ovakvoj formi. Dakle, imali smo sastanak sa vijećem mjesne zajednice i sastanak sa građanima. Mi smo kafu sa građanima petkom, praktično sad smo malo promijenili koncept i srijedom idemo u kontakte sa građanima po mjesnim zajednicama. Čuo sam niz stvari koje sam i znao ranije, ali čuo sam i niz stvari koje prvi put čujem danas. Evo, nekoliko ćemo lokaliteta obići da imamo neuralične tačke, tako da se nadam da će općina Lukavac i mjesna zajednica, posebno i drago da je dobra atmosfera unutar mjesne zajednice i da je relativno dobro komuniciraju sa mjesne zajednice, vjerujem da je to dobra pretpostavka i za našu efikasnu saradnju. Ovaj nizinski dio Dubošnica polje, ovaj dio gdje je nedavno dislocirana i rijeka ova Šikuljačka i Kruševačka rijeka gdje se uliva i stano korito Spreče, dakle tokom posljednjih onih kraćih poplava od prije par mjeseci, ovdje se uočilo ugrožavanje čitavog tog reona i mještani su saglasni da je to vrlo značajan problem. On će podrazumijevati nužnost hitnog provođenja određene mjere, ali dugoročno planiranje. Nisam baš spokojan, dakle u slučaju obilnih padavina možemo očekivati probleme. Evo, mi smo prepoznali zajednički da je to prioritet i u svakom slučaju ćemo raditi na rješavanju. Pored pomenutog kao prioritet na kojem se treba raditi kada je u pitanju ova mjesna zajednica je izgradnja kanalizacione mreže ispred firme Revom u dužini od 400 metara, kao i održavanje i rekonstrukcija lokalnih puteva. Ono što svakako treba riješiti u što skorije vrijeme je izgradnja pješačkog prilaza preko magistralnog puta, preko kojeg mnoga djeca svakodnevno na putu prema školi se izlažu velikom riziku.